Da li si se ikad pitao što da ja radim sa svojim životom, čime da se bavim, koju karijeru da izaberem? I dok te većina ljudi govori, dobiva dobro ocjenu u školi, onda nađe siguran posao, nemoj previše riskirati, ajmo malo promijeniti tu perspektivu. Zašto ne bi riskirao dok imaš 17 ili 18 godina? To je doslovno najbolje vrijeme da preuzimaš rizike jer živiš sa roditeljima vjerojatno, ne moraš se brinuti o svojim troškovima, ne moraš sam sebe financirati, nemaš obitelj, nemaš djecu, nemaš nikakvih obveza. Probaj crypto trading, dropshipping, affiliate marketing, probaj snimat kavere na YouTube, probaj slikati i objavljivati svoje radove na Instagram. Šta god ti se čini zanimljivo, probaj, riskiraj, uloži vrijeme, uloži novac i da sve fejla i da ne uspiješ u ničemu i dalje imaš krov nad glavom. Šta ćeš ti sa 30-40 godina dok imaš obitelj, ženu, djecu, auto, kredit, stan, otplate, ove, one, šta ćeš ti riskirati? Ako odustaneš od svog sigurnog posla, stavljaš cijelu svoju obitelj na rizik.